Pozdrav svima u još jednoj protekinoj bodybuilding emisiji. Danas, kao i svakog tjedna, pričamo o nekom natjecatelju iz ove regije koji je od sebe napravio osobu vrijednu pažnju u bodybuildingu. Radi se o natjecatelju i čovjeku iz Hrvatske, točnije Antoniju Puriću, kako vidite i po naslovu ovog videa. Jednom od, između ostalog, rijetkih bodybuildera na ovim prostorima kojeg mogu i želim vrlo rado nazvati svojim prijateljem. Upoznao sam ga prije par godina, no njegova bodybuilding priča je počela zapravo kad ja nisam bio u stanju nikog upoznat, odnosno prije dva desetljeća. Antonio Furić jedan je od prvih hrvatskih bodybuildera te generacije koji je zapravo od sebe na kraju napravio nešto veliko je na internacionalnoj sceni. Vjerojatno najtrofejniji hrvatski bodybuilder kojeg je tek nedavno po nekim službenim postignućima pretekao Petar Klančir kad je ušao u profesionalnu ligu, no i dalje mnogi drže Antonija za jednu zasebnu klasu u bodybuildingu, a eto imaju i zašto. Antonio je dakle svoje putovanje u bodybuildingu započeo prije sada nešto više od dva desetljeća, imao je 16-15 godina i susreo se s bodybuildingom kao i svako od nas kroz teretanu i neke tamo časopise kojih stvarno nije bilo u izobilju. I nikakvi tada nisu bili ni proteini ni kreatini aktualni, dapače Antonio mi ispričao jednu anegdotu da prvi puta kad je dobio vrećicu proteina, da mu se to činilo kao hrpa nekog glupog praha s okusom jagode koji nema i ne treba imati nikakve veze s mišićima. Prehrana je tad bila kakva je bila, jelo se do čeg se moglo doći, a da ima proteina i eventualno nekih tamo ugljikohidrata ako se ima, i treniralo se. Nažalost, za danas treniralo se jače nego što mnogi danas treniraju i sa više srca nego što mnogi današnji natjecatelji ulažu. Antonio je vrlo brzo ostvario dobre rezultate u svojoj karijeri. Još kao junior svoje najzapaženije postignuće napravio je na svjetskom prvenstvu po IFBB-u gdje je postao treći junior svijeta, nešto što do dan danas nismo nadmašili na takvom natjecanju, iako je po svemu suditi teško da će se to tako skoro dogoditi. Antonio je u juniorskim danima bio i prvak Hrvatske, ostvario je dobar rezultat nad mnogim natjecateljima s kojima će se kasnije natjecati u seniorskim danima i koje će pobjeđivati kao senior, jer je sveukupno Antonio bio oko 10 puta hrvatski bodybuilding prvak, što u juniorskim, što u seniorskim kategorijama. Palo je tu dosta internacionalnih titula od Bihaća do jedne u 2010. koja će obilježiti njegovu karijeru. Jedan od ljutih protivnika koje je Antonio na tom putu imao bio je Sašo Petek, odlični slovenski natjecatelj. Njihova pripetavanja mogli ste vidjeti u nekoliko primjera i mislim da ih možete naći čak i na YouTube-u. Najbolje se vidi ono na Bihać Openu gdje je zaista bilo blizu Sašo, jedan iznimni slovenski natjecatelj, sigurno jedan od najcjenjenijih s te strane granice. A kod nas Antonio Furić imao je zapravo jednu neprikosnovenu dominaciju nad bodybuildingom u svojoj karijeri. Dok mu se htjelo pobjeđivati, nije imao velikih problema s pobjeđivanjem. Pobjedio je i Jadrana Damjanovića koji je još kasnije postao titan domaćeg bodybuildinga i čovjek kojem ćemo definitivno posvetiti emisiju. I postojala je jedna priča gdje se ljudi toliko više nisu htjeli natjecati s Antonijom da su aktivno radili sve što su mogli da bi izbjegli ulazak u kategoriju s njim. Ne znam do duše zašto bi bila logika ne natjecati se s nekim odličnim pa da vidite gdje zapravo stojite, no to je ona neka isprazna želja za što boljim plasmanom pa bilo kakva konkurencija da vam se nađe na putu. Antonio je zatim 2010. da prevrtimo kazetu do tada, ostvario rezultat karijere kada je u Maastrichtu u Nizozemskoj u jako teškoj konkurenciji postao prvak Europe zajedno sa našim Draženom Vrbančićem, koji je isto iznimna klasa za sebe u classic bodybuildingu, ime koje će se u Hrvatskoj još jako dugo pamtiti. Antonio je u, kao što sam rekao, jako teškoj konkurenciji izborio prvo mjesto, izborio zlato. Overall titula bila je za dlaku možda lakša od te godine svjetskog prvenstva, jer zaista klasa koja se tu sukobila
Bile su tu i Štefan Havlik i Antonio Furić i, ako se ne varam, i Marijan Čambal se našao na tom natjecanju. Znači, ljudi koji su sada aktivni IFBB profesionalci su te godine odmjeravali snage na europskom prvenstvu. Antonio je izašao u svojoj kategoriji koja je njegova tradicionalna kategorija do 100 kg je bio prvi i tu se zapravo vidjelo da imamo bodybuildere koji, osim što mogu biti odlični na domaćim natjecanjima, zaista jesu neka sila u Europi i mogu se postaviti kao uspješni bodybuilderi na nekom većem planu. Bodybuilding do 100 kg je već jako, jako ozbiljna kategorija i dovesti se u formu, a imati 100 kg mišića, svaki bodybuilder zna koliko je teško, pogotovo onaj koji to još nikad nije uspio napraviti. Antonio s tim nije imao prevelikih problema i njegova karijera od tada se fokusirala na još veća natjecanja, na svjetsko prvenstvo Arnold Classic. 2012. ako se ne varam, zajedno sa Antonijom otišli smo na 2013. otišli smo na San Marino Classic, tada je to još bilo amatersko natjecanje gdje se Big Ramy pojavio kao guest poser. I Antonio je bio u prvom call-outu odmah u svojoj kategoriji. Vodeća dvojica bili su on i jedan dobar talijanski natjecatelj Fabio Petrujo, koji apsolutno nije imao nikakve šanse tog dana biti prvi, niti je trebao biti prvi. Nemojte uzeti moju riječ za to, isto su potvrdili i renomirani natjecatelji, jedan od njih je i vjerovali neka i Green. Antonio je bio u boljoj formi, bio je tvrđi, bio je izrezaniji, bolje je izgledao od Talijana koji je sve što je imao više od Antonija je nekakvu širinu figure, međutim forma je bila lošija, bilo je mnogo vode, mlohavi gluteos i loža, no međutim eto, u Italiji, odnosno u San Marinu, da budemo sitničavi, u San Marinu bio je Talijan, nije bio Hrvat. Suđenje je bilo onako, sjedili smo iza sudačkog stola, vidjeli smo da su se davale neke ocjene koje možda nisu bile u skladu sa realnim stanjem stvari, no dobro. Antonio je izašao drugi s tog natjecanja i sjećam se da smo nakon što je završilo cjelokupno pripetavanje u San Marinu s Antonijom izmijenili par riječi i gdje je on bio vidno razočaran tom odlukom. No, s karijerom se moralo nastaviti, došlo je do okršaja na svjetskim prvenstvima i Arnold Classicima, gdje trebamo spomenuti da je baš Antonio jedne godine uzeo i brončanu medalju na Arnold Classicu, gdje se on sukobljavao na takvim pozornicama sa još jednim odličnim slovenskim natjecateljem, ovog puta Mihom Zupanom. Znao je Miha biti bolji, znao je Antonio biti bolji, dosta različite figure, svaki od njih ima neke svoje prednosti nad onim drugim i te godine Antonio Furić bio je bolji, bio je treće plasiran i uzeo broncu. U zadnjim, odnosno trenutnim godinama karijere, Antonio se i dalje nastavlja boriti za dobar plasman na Arnoldu i svjetskom prvenstvu. Na prošlom svjetskom prvenstvu na kojem je bio, možemo slobodno reći da se radilo o najboljem svjetskom prvenstvu otkad je tog natjecanja u zadnje vrijeme. Natjecatelji, pogotovo iz ovih arapskih zemalja koje svi znamo koliko su fenomenalne u bodybuildingu, preplavili su sve kategorije. Jedan od najboljih natjecatelja u amaterskim krugovima, Mahdi Ayari, možete ga googlati, čovjek čija figura vas zaprepasti u backstage-u i ne znam kako ga se neko ne prepadne. I ostatak arapske elite poosvajali su sva odličja, Antonio je umalo ušao u finale, isto se događa i na Arnold Classicu, gdje ovoga puta, to jest na zadnjem Arnold Classicu na kojem je bio, imao i nesreću na aerodromu gdje je morao duže ostati i trošiti vrijeme na iščekivanje leta i koje kakve gluposti koje nažalost negativno utječu na krajnju formu i na krajnji plasman na natjecanju. I trenutno se nalazi u pripremama za svjetsko prvenstvo, jer otkad znam Antonija pričao mi je da želi biti svjetski prvak, da je to jedan cilj koji je pred sebe stavio, da ga još nije ostvario i da je to ono zapravo što on sebi vidi kao jedan vrhunac u bodybuildingu. Davno sam ga prije pitao pro kardu, no međutim nije mu se nekako omilila ta opcija, tako da eto, Antonio želi postati svjetski prvak i prijatelju, ja se nadam da ćeš to ostvariti što prije. Ja sam Luka Kuhar i bilo mi je drago razgovarati s vama.